Nenad Bjelica, naš današnji gost ovdje. Nenade, pozdrav, dobar dan. Prije svega hvala što ste došli na RVG, što ste naš gost danas. Kako ste za početak? Dobar dan, hvala vam na pozivu. Pa dobro sam, malo jesam umoran jer sam sinoć bio na emisiji, pa onda i malo spavao i već imao nekakve obaveze, ali drago mi da sam ovdje sa vama. Eto, jučer ste bili gost na HRT-u, mogli su vas tamo ljudi vidjeti. Francuska-Maroko, to je ta utakmica koju ste komentirali. Evo, možemo krenuti s tim za početak. Kako ste vidjeli jučerašnju utakmicu? Francuzi su opet prošli u polufinale. Pa dobro, izgledalo je to kao jednosmjerna ulica. Očekivao sam malo više od Maroka, ali očito da su se oni zadovoljili. Ili je to bila realnost da izgube protiv Francuza. Francuzi su već u prvom poluvremenu mogli uvjerljivo voditi, ali ih je Bono držao na životu i onda u drugom poluvremenu već sa prvim golom, drugim je utakmica bila riješena i Francuzi su to onda kvalitetno odradili do kraja. Jednostavno Francuska je puno kvalitetnija i Maroko na neki način nije mogao kompenzirati izostanke nekih važnih igrača u špici, nisu imali neke dobre alternative i Francuska zaslužena u polufinalu. Bili ste već jednom, ako se ne varam, prije jučerašnjeg dana također komentirali svjetsko prvenstvo, pa sad vjerojatno ste već dobili takva pitanja, ali ajmo još jednom to apsolvirati. 48 reprezentacija, jako puno, potpuno drugačije svjetsko prvenstvo u odnosu na ona prošla svjetska prvenstva. Vi se sjećate i puno dalje nego ja prošlosti, kad je bilo još manje reprezentacija. Kako vi gledate na ovaj novi format svjetskog prvenstva? Pa meni se ne sviđa, ja bi se vratio starom formatu, malo mi je ovoga svega previše, 97 utakmica već, još nas čeka 7 utakmica. Tako da, ne znam, ja bih se vratio starom formatu gdje je manje utakmica, manje napora, ali očito da niko ne vodi brigu o igračima koji su ti koji najviše trpe nakon teških sezona. Po nesnosnim vrućinama moraju igrati, letjeti iz grada u grad, mijenjati vremenske zone. Stvarno nije lagano svim sudionicima ovog svjetskog prvenstva i onda toga količina utakmice. Ja mislim da i za gledatelje to onako dosta naporno i da svi oni koji najviše vole nogomet moraju jednostavno filtrirati koju utakmicu gledaju, koju ne. Prije svjetskog prvenstva negdje ste izjavili, ako se ne varam, da će po vama Bosna i Hercegovina biti dobra i bili su dobri i uspjeli su prvi put u svojoj povijesti proći grupu na svjetskom prvenstvu. Na kraju su se okliznuli na domaćinima, na Americi. Pa dobro, oni su puno napravili već što su došli na svjetsko prvenstvo, izbacili su Velsi u gostima Italiju kod kuće na penale. Zasluženo odigrali onako možda prve dvije utakmice malo su zdržani, ali onda u trećoj utakmici pobjedili. Zasluženo Katar prošli dalje, ali Amerikanci su bili prejak protivnik za njih, ali kažem, sve u svemu mogu biti zadovoljni jer su prošli grupu, profilirali neke mlade igrače, nakon dugo vremena bili opet na jednoj velikoj smotri, tako da mislim da oni mogu biti zadovoljni sa svime. Ono što nam je najaktualnije sigurno trenutno što se tiče hrvatske reprezentacije je taj odlazak Zlatka Dalića nakon gotovo 9 godina na klupi. Sad, za početak mene zanima kao trener, kao njegov kolega, 9 godina provesti negdje. To je stvarno jako dug period. Da, svaka mu čast. Ja ne znam da li bi ja bio u stanju ostati na jednom mjestu 9 godina, jer potrebna ti je motivacija raditi jedan posao 9 godina, ali bože moj, reprezentacija je specijalna stvar za svakog trenera, pa je tako bila i za njega. Isto tako, nije isto biti u jednom klubu 9 godina i u reprezentaciji, ali ipak se malo manje trošiš, nisi na tjednoj bazi pod stresom i pod kritikama. Ali svaka čast. Ja najviše sam izdržao 3,5 godine u Wolfsbergu,
u Austriji, ali onda onako oko 2 godine nekako bilo vrijeme koliko sam ja trajao po klubovima. Pa dobro, i to je dosta za klubskog trenera, to je zapravo puno isto. Pa dobro, ja sam u Dinamu bio, ja sam najdugovječniji trener, mislim, zadnjih 20 godina uz Zorana Mamića, jel? Tako da skoro 2 godine, 23 mjeseca sam bio. U Osijeku sam isto bio 2 godine, isto jako dugo, tako da, eto. Dotaknut ćemo se vaše karijere, naravno, ali idemo još ostati kratko na svjetskom prvenstvu. Možemo ostati na Hrvatskoj. Vodili ste u Dinamu, evo baš ste spomenuli i Petra Sučića i Martina Baturinu, s kojima su, ja bih rekao, većina Hrvata, hrvatskih navijača, novinara, svih skupa najzadovoljniji, oduševljeni kakvu su zapravo zrelost pokazali s obzirom na njihovo prvo svjetsko prvenstvo. Sjećam se da kad su igrali kod vas u Dinamu također su jako dobro surađivali u veznom redu i nekako siguran sam da vas kao njihovog bivšeg trenera to jako veseli. Pa jako me veseli jer su to 2 mladića koja su jako talentirana, koja su u Dinamu, Baturina možda malo više nego Pero, jer je Baturina mislim igrao 3 sezone, a Pero nešto kraće, ali ostavili su, obojica su ostavili traga u toj sezoni kad sam bio u Ligi prvaka, su stvarno bili sjajni u nekim utakmicama i jako zaslužni za te bodove koje smo skupili tada u Ligi prvaka i za mene nije bilo iznenađenje da su igrali na ovom nivou jer su već proljeće, pogotovo Baturina proljeće, a Pero Sučić cijelu sezonu odigrali na visokom nivou u jednoj zahtjevnoj ligi kao Serija. Koliko je teško napraviti taj proces, taj prijelazak iz jedne generacije u drugu. Evo, ispali smo od Portugala, mogu vas i to pitati, mislite li da smo pokradeni u toj utakmici? Pa mislim da obje odluke koje je VAR ispravio nije bilo potrebe za ispravljanjem, uopće nije bilo potrebe za javljanjem VAR-a, jer to nisu bile očigledne greške ni jedna ni druga, ni nismo dobili nikakav očiti dokaz da je ovaj sudac na terenu pogriješio. On je donio dobre odluke u obje situacije. Tako da pokraden je teška riječ, ali ja kažem ne bih to osobno gledao da je to neka urota protiv Hrvatske, nego jednostavno nogometu velika riba jede uvijek malu ribu i to je isto u Španjolskoj, Hrvatskoj, Njemačkoj, Italiji. Svuda, da. Svuda i jednostavno to moraš prihvatiti. Nažalost to su bile dosta onako nesretne odluke VAR-a, ali Bože moj, moramo to prihvatiti i idemo dalje. Kad se govori o hrvatskoj reprezentaciji zadnjih dana, dosta često možemo na portalima vidjeti vaše ime, mnogi vas zazivaju kao potencijalnog novog izbornika. Jučer ste sami rekli na televiziji da niste razgovarali s nikim iz Nogometnog saveza, ali da vam to svakako godi. Kad gledate ovako, kakva je budućnost hrvatske reprezentacije po vama? Imamo li se nadati još nekakvim velikim uspjesima u nekoj bližoj budućnosti? Da, godi mi i drago mi da me se spominje u krugu kandidata, ali kažem, vidjet ćemo, nije bilo nikakvih kontakata, tako da vjerojatno HNS ima druge planove. Što se tiče budućnosti, pa mislim da imamo svjetlu budućnost. Imamo onako jednu grupu igrača, 25-6 sa ovog svjetskog prvenstva, ako se Luka Modrić oprosti, koji će i dalje igrati za reprezentaciju. Osim toga imamo grupu igrača koji na ovom svjetskom prvenstvu nisu bili, a mogli su biti, ne znam, tipa Stojković, Mišić, Beljo, možda Ivanović, što su kvalitetni igrači. Drugo, pojavljuju se tu i Smolčić, i Valinčić, i Sosa, i Vradarić, i mlade snage koje dolaze, Šebečić, Jagušić, Šotiček. Znači, mi imamo igrača, ima igrača, naravno budući izbornik. Vjerujem da će i dalje računati na ove neke starije igrače koji su senatori zadnjih godina i koji će mu sigurno pomoći da se i njemu i ovim mladim igračima da se brzo adaptiraju i uopće ne sumnjam da će Hrvatska biti i dalje sila u svjetskom nogometu.
Ja bih rekao da je ovo lijepo za kraj što se Hrvatske tiče, da možemo završiti priču. Zapravo mi je drago da ste baš danas došli kod nas na RVG, jer dogovarali smo već koji tjedan ovaj intervju, a danas igra Španjolska, imate nekoliko poveznica sa Španjolcima, ali ajmo krenuti od onog što je aktualno. Dani Olmo. Dani Olmo je, za sve one koji ne znaju, evo ja ću reći, pod trenerskom palicom Nenada Bjelice u Dinamu dobio svoj prvi seniorski poziv za Španjolsku. I dajte malo me podsjetite, a i naše slušatelje, za ono kako ste mu priopćili da je pozvan. Da, tadašnji glasnogovornik Alen Lisički mi je na koncu jednog treninga došao i šapnio na uho da je Dani dobio poziv. Mi smo odrađivali trening i onda sam ja okupio na kraju treninga ekipu, svi smo se zagrlili i iskomunicirao sam dečkima da imam za njih jednu jako lijepu vijest i da smo kao ekipa iznjedrili još jednog A reprezentativca i onda sam rekao da je to Dani Olmo i bilo je veliko oduševljenje i onda je klasično kroz tunel je morao proći da... Da, ali niste rekli koje reprezentacije, oni su možda mislili neko drugi. Ne, rekao sam španjolski, da, rekao sam španjolski, ali nije onda to više bila tema da igra za hrvatsku reprezentaciju, jednostavno nije mogao. Debitirao je za U21 Španjolske i ne znam, trebao je proći 10 godina da bi dobio hrvatske papire, ali Dani od trenutka kad je on dobio prvi poziv za U21 njemu je bilo jasno da će igrati za Španjolsku i to je apsolutno razumljivo. Možemo još malo o njemu. Kakav je on bio na treninzima? Evo, čuo sam i od nekih drugih trenera koji su imali priliku ga ili vidjeti negdje mimo nogometnog terena na treninzima i tak dalje. Svi kažu isto, surov profesionalac, uvijek do zadnjeg ide, bori se. Kako ste ga vi vidjeli? Evo, on uvijek i dan danas priča o vama jako, jako lijepim riječima, biranim riječima. Da, imamo mi kontakt i dalje i svaki put mu ja pred utakmicu pošaljem poruku, on se javi uvijek i prije i poslije utakmice. Vidjeli smo se u 2. mjesecu ove godine u Španjolskoj na jednoj utakmici. Albacete i Barcelona su igrali u Albaceteu, ja sam bio pozvan na tu utakmicu i iskoristio sam priliku da ga posjetim u hotelu i pola sata smo pričali. Tako da Dan je ostao isti kao što je bio onda kad je bio u Dinamu i kao osoba, a na terenu čovjek koji jako je puno investirao u svoju karijeru, samim dolaskom u Dinamu u jednu zemlju koja je za njega bila velika nepoznanica, doći iz FC Barcelone je bila velika stvar i za njega, za njegovu obitelj. Naravno da je imao svoj proces adaptacije koji nije bio lagan, ali evo na kraju to sve skupa jako dobro završilo, ali najviše njegovom zaslugom, jer je bio uporan, vrijedan i imao jasne ciljeve koji su mu se na kraju ispunili. Albacete Barcelona, sad mi zvoni nešto, neki gol. Camp Nou, Nenad Bjelica. 95. Da. Se bio rodio ti 95? Nisam, ali eto, zapamtio sam. Zvoni, da. To je jedina pobjeda Albacete u povijesti protiv Barcelone. Na Nou Campu, da baš je bio, to je bila zadnja utakmica Ronalda Koemana, sadašnjeg izbornika, ne znam da li je već bivši, nije više, da. Bivši je. I Nizozemske, da, to je bila njegova zadnja utakmica, mi smo tu utakmicu pobijedili 1-0, a tada je igrao Guardiola, Ronald Koeman, Stojčkov, ne znam koliko se sjeća. Vratar je bio tata od Sergea Busquetsa. Aha. On je bio Čapi Ferrer i tako, jedna onako jako dobra Barcelona, ali uspjeli smo pobijediti utakmicu mojim golom, da. Jednom prilikom ste mi rekli da vam je to možda i najdraži trenutak igračke karijere, je li to i dalje tako ili? Pa dobro, najdraži gol mi je to, da, možda nije bio najvažniji, ali najdraži sigurno, a najljepši mi je trenutak kad sam debitirao za reprezentaciju, jedan od njih, a drugi kad sam postao najbolji hrvatski nogometaš 2000. godine, igrajući za Osijek. Kad je bio taj debit za reprezentaciju? Pa debit za reprezentaciju bio 2001. godine u 2. mjesecu u Rijeci protiv Austrije. 1-0 smo pobijedili prijateljskoj utakmici. Da, Jozić je bio trener. Ja sam baš
tad 2000. godine bio proglašen najboljim hrvatskim nogometašem i nakon toga sam dobio prvi poziv, skoro 29,5 godina sam imao. I 2004. ste onda pod Otom Barićem bili na Europskom prvenstvu. Tako je, da, Oto me zvao za Euro i sve skupa 9 utakmica. Spomenuli ste sami Osijek, pa ne možemo s vama odraditi razgovora da se ne dotaknemo Osijeka. Evo, vjerujem da pratite, odnosno znam da pratite HNL, da pratite sve lige, ali HNL pogotovo. Pa što kažete, što reći na Osijek? Evo, Osijek koji ima fenomenalan novi stadion, sad više nije ni novi, sad već to je neko vrijeme tu, ali Osijeku ne ide baš rezultatski. Nekako moj dojam je kad dođem tamo na prijenos da se plaće za onim vašim vremenima kad ste ne tako davno bili drugi u prvenstvu. Da, lijepa su to vremena bila, stvarno dvije sjajne sezone u Osijeku, dva rekordna rezultata, prva godina 77 bodova, druga godina 69 bodova, poboljšali smo, ja mislim, najbolji rezultat mislim da je bio 66, tako da bilo je stvarno sjajno, ali evo, kažem, nažalost još godinu dana je uz te igrače koje sam ja tamo selektirao i doveo, još je ekipa funkcionirala, bila je i te sezone kad sam ja otišao treća, ali poslije ovo što se događa 7. 9. mjesto, sigurno da to nije nivo Osijeka i ovo što čujemo svakodnevno, trzavice koje im unutar kluba pokazuje da ljudi jednostavno ne vode klub u dobrom smjeru. Vidjet ćemo kako će to sve skupa završiti, ali od moje strane velika podrška mom prijatelju, prije svega prijatelju, onda velikom navijaču, glasnogovorniku Osijeka, Mariju Mihiću, koji ima jednu neugodnu situaciju zadnjih dana, ali vjerujem da će on ostati u Osijeku, jer on je zadnji stup obrane identiteta tog velikog kluba. Vi ste radili dosta po inozemstvu, znate i puno jezika. Koliko jezika pričate? 5. 5 jezika. Stranih 5. Svaka čast. Da. Njemački, talijanski, španjolski, engleski, poljski. I malo natucam francuski. Ima li veze, dosta često čujemo tu priču, pogotovo u Hrvatskoj, joj, ne znam, oni su Mađari, pa oni se ne mogu poistovjetiti s nama, ma ne znaju oni šta je Osijek. Mislim, i vani dolaze ljudi na čelne pozicije klubova iz drugih država u neku drugu državu. I je li to stvarno tako? Je li ipak bolje da, ako ikako moguće, klub vode ljudi koji su iz te države, i je li to onda malo ipak drugačije i bolje za klub? I mislim, kakva su vaša iskustva sa tim ljudima koji nisu, evo, bili ste, ne znam, u Turskoj, tamo uglavnom jesu Turci. Da. Ma nije problem stranog vlasnika, nego je problem što ti u klubu nemaš Osječana, nemaš ljudi koji dišu osječki, nemaš ljudi koji znaju što je Osijek, ko je Osijek. To je Osijek je klub velike četvorke Hrvatske. Meni je jako žalosno kad čujem sportske komentatore na raznim televizijama, radijima, emisijama da spominju Hajduk, Dinamo, Rijeka. Znači Osijek se ne spominje više kao nekakav klub koji pripada vrhu hrvatskog nogometa, Osijek to je. Tako da mi je to baš onako neprihvatljivo, ali ja kad sam bio, klub je već gubio malo na identitetu što se tiče Osječana u klubu. Ja sam to pokušao sa dovođenjem hrvatskih nogometaša na neki način održati taj identitet i dovođenjem nekih bivših igrača i ljudi koji su mi bili suradnici u skautskoj službi, i Vesmoje, Damira Vujice, to su legende kluba i ljudi koji vole klub i na taj način sam održavao identitet kluba. Ali kažem, sad je ljudi sve manje i manje, trener stranac, sportski direktor stranac, predsjednica stranac, vlasnik stranac, ne znam stvarno gdje to vodi. Da, u svakom slučaju, evo, kažem, plakat će se vjerojatno u Osijeku za tim vremenima. Rekli smo na početku i znaju ljudi, bivši trener Dinama u 2 navrata, ali onaj prvi se nekako pamti zbog tog europskog proljeća. Nakon gotovo pola stoljeća ste uspjeli vratiti Dinamo u to europsko proljeće, toliko su ga zazivali. Eto, Nenad Bjelica je taj koji ga je... Da, bila je to velika frustracija Dinamovih navijača, ali ja sam od prvog dana vjerovao da mi to možemo napraviti i to sam jasno svima govorio, od klubskog čelništva do mojih suradnika i do igrača.
i na kraju smo mi to i ostvarili i onako to dosta suvereno pobjedili smo tu grupu u grupnoj fazi bili smo ispred Fenerbahčea, Spartaka Trnave i Anderlehta i onda prošli još u 16. finala smo prošli Viktoriju Plzen, na kraju pali protiv Benfike, ali bili su to sjajni trenunci i jako mi bilo lijepo raditi tada s ljudima u Dinamu i sa igračima, svima koji su pridonijeli da bi Dinamo bio te godine uspješan. Evo, trenutno kako je trenerski posao surov i težak, nekad nema posla, trenutno ste u fazi bez angažmana, relacija Poreč Zagreb, ako se ne varam. Da, Poreč Zagreb, Klagenfurt, uglavnom sam na toj relaciji, svugdje mi bude lijepo i čekajući nekakav novi angažman, sad je već to 1.5 dana, tako da vjerujem da će brzo nešto biti. Španjolska, Belgija večeras, tko prolazi dalje? Pa ja se nadam Španjolci, navijam naravno i u nekoj emisiji sam rekao prije svjetskog prvenstva da će Španjolska biti prvak, pa evo, neka tako bude. Nenade, hvala vam puno i hvala što ste bili na RVG-u, puno sreće i na privatnom i na poslovnom planu. Hvala vam još jednom na pozivu. RVG Radio.